Dobar dan, dragi moji. Moje ime je Mahanitya Guru Svatikananda. Nalazim se u Indiji. Ja sam brahmachari of Nityananda order. Moj guru je Paramahamsa Nityananda. Nedavno sam započela sa serijom videa u kojem razgovaramo o različitim temama. Danas, potaknuta komentarima koji su bili u mom zadnjem videu, nešto bih rekla više o novcu. Nekako nas prati sa područja bivše Jugoslavije, u biti i šire, međutim govorit ću o ovim našim područjima, o novcu. Novac je nešto što ga u našoj povijesti, u našoj familiji je uvijek bilo ga malo ili gotovo nikako. Tako da smo mi stvorili jedan takozvani prosjački mentalitet, što znači da mi sebe gledamo kao vrlo majušne, kao vrlo nemoćne, kao nekoga koji nema dovoljno da ispunjava svoje potrebe, svoje osobne potrebe, nešto što će njega zadovoljavati. Ako smo imali novaca, bilo ga je dovoljno toliko da zadovoljavamo na najosnovnije potrebe, stan, nešto hrana, nešto ogrijeva za zimu, škola, odjeća za zimu, nove cipele, čizme svake 2-3 godine. Međutim, za naše osobno zadovoljstvo, za našu dodatnu duhovnu edukaciju, toga jednostavno nije bilo. Pa iako je netko se usudio proširiti svoje želje i potrošiti na nešto, uvijek je bila okolina tako, ja ga je osuđivala, naravno iz čiste zavisti, ljubomore, vlastite nemoći da to isto učini, jer većina bi bila protiv nas. Zašto je to tako? Pa evo, stoljećima su nas tako odgajali, društvo nas je tako odgajalo da smo mi mali, da smo siromašni, da smo rođeni u grijehu, da smo nebitni za život i da ćemo možda plodove svog ne znam čega, ovog života imati naravno kada umremo, što apsolutno nema veze sa životom. Hinduistička tradicija, Sanatana Hindu Dharma, ona slavi život, slavi bogatstvo, slavi blagostanje i ne gleda novac samo kao izvor blagostanja. I još nešto što mnogi ljudi svjesno ili nesvjesno, ali izgovore činjenicu da oni koji imaju novaca su u biti oni koji su kriminalci, oni su koji izrabljuju, oni koji varaju, što znači da sami stvaramo taj odnos prema novcu kao nešto što ga u biti i ne želimo, zato što ako ga imamo, onda ćemo mi postati to što projiciramo, tu sliku prema drugima. Tako da ne preuzimamo odgovornost niti da stvorimo više novca za sebe, za svoje potrebe, nego jednostavno imamo i taj negativan osjećaj prema novcu. Znači, ne stvaramo ga, imamo negativan osjećaj prema njemu i patimo što ga nemamo, što je apsolutno van životne radosti. Znamo da danas sve više zbog socijalnih društvenih medija imamo, informacije su nam vrlo dostupne, tako da sada znamo da u biti postoji jedan komplot, jedna zavjera koja drži čovječanstvo na niskoj razini svijesti. Što to znači? To znači da kroz prehrambenu industriju, kroz farmaceutsku industriju, kroz medije, kroz edukaciju, kroz zabavu, svugdje se provlači ta zadovoljenje niskih strasti, niskih potreba. Muzika je takva koja jedino jedan određeni bit, jedan određeni takt njeguje, koja djeluje na niski nivo svijesti. Hranimo se sa umjetnim stvarima, sa mrtvom energijom. I onda svjesno, naravno, kad to koristimo, znamo da to vrlo šteti našem zdravlju, našem tijelu, našem umu, našem raspoloženju, našoj kreativnosti. Apsolutno na svim poljima života smo mi potisnute su sve naše višlje emocije, višlje intuicija, inteligencija. Nakon toga dolazi
na scenu farmaceutska industrija koja će nas spasiti od tih stanja. Znači, pa i na reklamama vidimo da imate u jednom setu od 5-6 reklama imate najprije što trebate jesti i nakon toga kada se dobrano zaturete time, onda nastupaju te određene tablete koje će vas izvući iz te gabule. Isto tako kroz vijesti. Vijesti više nisu vijesti da bi bile informativne za nas. Vijesti se serviraju tako da bi se jedino strah i pohlepa, odnosno te niske strasti, mogle podržavati i održavati. Čak i kod prognoze vremena. Onaj ko gleda televiziju na njegovu nesreću zna kakva prognoza vremena izgleda. Već 3 dana prije nekog događaja su alarmantne vijesti kako će biti strašni olujni vjetrovi, kako će biti potop maltene. Međutim, kada dođe taj dan kad bi to trebalo biti, na svu sreću ništa se nije desilo. Nije to zato što prognoza se nije ostvarila, nego zato što se kreiraju senzacionalističke vijesti koje trebaju u nama održavati povezano sa tim medijima da bismo mi stalno ostajali u toj istoj energiji. Što naravno nije zdravo, a vidimo i sami rezultati oko nas u kojoj mjeri uživamo u životu, u kojoj mjeri kakve odnose imamo u familiji, kakvi odlazimo na posao, koja je naša kreativnost na poslu, koja je naša zasluga za na posao, kako gledamo posao na kojem radimo, da li nas on ispunjava, zbog čega ne promijenimo posao koji nas ne ispunjava. To je jedan veliki kaos, jedan veliki košmar u kojem živimo, iz kojeg se na svu sreću možemo izvući ukoliko samo promijenimo način gledanja na stvari. Naravno, i ja dolazim iz istih područja i patila sam od istih stvari kao i većina ljudi, ne samo kod nas nego i u svijetu. Međutim, promjenu svijesti možemo napraviti jednostavno preko noći. To se dešava milijunima ljudi, što se naziva globalno buđenje. Globalno buđenje nastaje kada mi počinjemo se pitati zbog čega je ovo, da li to mora zaista tako biti. Znači kad počinje potraga za nekim odgovorima, za pitanje zašto ja živim tako, kako ja mogu promijeniti način na kojem živim, da živim drugačije. Jer ako je čovjek zadovoljan, znači zašto se sve ovo čini o čemu sam prije govorila, zašto se ljude drži u niskoj razini svjesnosti, zato da se ne bi otkrilo da smo mi moćna božanska bića koja mogu napraviti sve što žele, koji znaju što žele, koji ispunjavaju ono što žele i kojima je sve dostupno sa lakoćom i bez konflikta sa okolinom, sa samim sobom, sa idejama, sa društvom, sa Bogom, sa bilo čime. Znači, kada je čovjek sretan, njega nitko ne može uvjeriti da se ide boriti ili protestirati ili dići za nečiju drugu ideju. Znači, ako sam ja zadovoljan sa svojim životom, meni nitko ne može me uvjeriti da ja idem protiv nekoga ili protiv nečije ideje, nečije religije, bilo čega. Stoga, pa preporučam da se svatko zapita da li ja volim sebe, da li ja sam zadovoljan sa životom kojim vodim, kako ja to mogu promijeniti. Postoji način, postoje metode. Naša unutarnja potreba, naše unutarnje želje i naše unutarnje traženje nas jednostavno dovodi do duhovnog učitelja. Mene je moje traženje dovelo do mog duhovnog učitelja u liku i u obliku Paramahamsa Nityanande, koji je ne samo prosvjetljeno biće, on je rijetko živući avatar, inkarnacija, koji je jednostavno došao ispunjavajući naše molitve, našu potragu za izlazom iz teh situacija. Moje se buđenje onako drastično desilo na Inner Awakeningu, to je program kojeg je on dizajnirao, znači gdje se u tom programu 21 dan posvetiš sam sebi. Uđeš unutra kroz njegovo vodstvo,
uđeš unutra i počinješ dobivati odgovore na pitanja koja te tište, koja te izvlače iz mentalnih problema, iz emocionalnih patnji. Uglavnom, kroz taj program jednostavno dobije čovjek drugačiji život, drugačiji način razmišljanja, jednostavno bude ponovno rođen. Možda sljedeći puta, ukoliko imate pitanja, možemo nastaviti sa ovom temom ili pronaći neku drugu temu. Ostavite mi vaše komentare kako bismo mogli zajedno živjeti onako kako doista mi želimo. Pronaći što želimo doista u životu i živjeti, ostvarivati naše želje prema našim aršinima. Za sada toliko, ne zaboravite postaviti komentare. Hvala na slušanju i Nityanandam.